3, 2, 1, du. Neviđeno dobar show. Neviđeno dobar show. Dobar dan svima. Danas je 7.6.2025. I došli smo u Hrvatsku knjižnicu za slijepe gdje se održava natjecanje u izražajnom i brzom čitanju Brajice. Što je to Brajica, pojasnit će nam edukacijski rehabilitator Ivana Elek. Pozdrav svima. Pa evo, Brajica je jedan sustav pisma koje koriste slijepe osobe, odnosno osobe koje imaju oštećenje vida i zapravo nisu u mogućnosti da čitaju ovaj naš obični normalni crni tisak, ajmo reći. To je pismo koje je nastalo negdje prvom polovicom 19. stoljeća. Izumio ga je Louis Braille, koji je i sam bio slijep od ranih godina svog života. Kasnije je bio učitelj za slijepe. A što se tiče priče u Hrvatskoj, krajem 19. stoljeća prvu početnicu za slijepe Hrvatsku je napravio Vinko Bek, po kojem je i naš centar dobio ime. Pismo se sastoji od 6 reljefnih točkica, šema su 2 kolone po 3 točkice, jedna ispod druge, i od tih 6 točkica se kombiniraju svi mogući znakovi, od slova, brojeva, glazbenih znakova itd. Nešto više o natjecanju reći će nam ravnateljica knjižnice. Dobar dan, dobrodošli u našu knjižnicu. Evo malo o našoj knjižnici prvenstveno koja ove godine slavi svoju 60. obljetnicu. Treba reći, od toga je 25 godina javna ustanova u kulturi i evo već 15. godinu za redom organiziramo državno natjecanje u brzom i izraženom čitanju Brajice. U 2 kategorije, učenici i odrasli, evo uz poticajne i druge nagrade. Mislim da će nam danas biti jedan jako lijepi dan. Danas ćemo se fokusirati na natjecanje učenika, u kojemu sam i ja sudjelovao. Kategorije natjecanja učenika su čitanje na Brailleovom retku, brzo i točno čitanje te izražajno čitanje. Pa pogledajmo kako to izgleda. Ja sam spreman. Udri. Silvija je nakon mnogo vremena namjeravala izaći u provod. Pravila su ti tako da se cijeni brzina i točnost, ali ujedno ako zastaneš na nekoj riječi, ako ju ne možeš pročitati, najbolje je preskočiti jer gubiš na vremenu. Ok, onda možemo na 3, 2, 1 i krećemo. Korak, vrag, torba, svjetiljka, bakar. A sad na izražajnom. Čitaš cijelinu, lijepo, ista pravila vrijede. Kad si spreman, na moj znak, 3, 2, 1 i krećemo. Jedne večeri, sićušni zmaj, spašeni smo. Bravo. Bravo. Vrijeme je... Vrijeme da probacimo plovu. Jer jesmo spremni svi. Krećemo od kategorije učenici. Kategorija učenici. Dakle, prvo čitamo kategoriju učenici brzo i točno. Molim dobitnika 3. nagrade, Matu Bralića. Drugo mjesto u kategoriji učenici, još jedan dečko, Deni Brščić. Ti si bar isti. Dobro, i sada idu bubnjevi i prvo mjesto u kategoriji učenici osvojila je Lorena Ogrešević. Najizražajnije čitanje u kategoriji učenici Deni Brščić. Evo stvarno, mislim, imali smo i uloge unutra, zmaje govorio na jedan način, panda na drugi način. Bravo. I sada evo čestitamo svima još koji su sudjelovali i zaista evo velim, bilo je ponekad i teško donijeti odluku, ali ipak ocjenjivali smo pa smo zbrojili, oduzeli, podijelili. Evo, zaista ste bili sjajni. Proglašenjem pobjednika završilo je još jedno natjecanje u čitanju Brajice. Organizacija je bila uspješna i nadamo se da će iduće godine biti još i bolja i da će se odazvati što veći broj sudionika.